I pozdravimo ljudi, moje ime je Rekira i dobrodošli na moj kanal. Pa, ja mislim da je to. Ako mislite što će biti na ovom kanalu, pa kanal će biti posvećen story time animacijom ili basically ja ću raditi animacije gdje ću pričati priče. I da, ljudi, to je od ovog videa.